Ne želimo da se peremo od onoga što je čovjek uradio i što je došao na ambasadu, pucao i od toga se nećemo pratiti. Jer to nije čovjek uradio iz naših redova. On ne pripada nam. Da imaš bradu do zemlje da je vučeš, to je tvoja stvar. Obrij bradu, okači na vrat što želiš i idi svojim putem. Ne pripadaš nama i neće da se peremo od tebe. Mi bi se prali da to uradi neko iz naših redova. Ako sjedi, ko sluša naša predavanja i ko je od naše odabrane braće i uradi takvu glupost, onda se čovjek mora od njega oprati i oči se od tog zulma. U protivnom, neka se peru od njega oni kojima pripada. Ako ima nekoga kome pripada. I onda dođu, kažu, čovjek lud. Priča je da je čovjek lud. Nije čovjek lud, braćo. To nije lud. On je plaćen. On je plaćen da to uradi. Lud nije. Lud čovjek kada dođe, on uzme u šanžer na trpa kukuruza. U redu. I ode i puca na ambasadu. To je lud čovjek. Ili okrene prema sebi cijev i nišani i puca. To je lud čovjek. A on nije lud čovjek, on je plaćen čovjek. Jer njegovo ponašanje, njegov hod, njegovo držanje gore, to je obučeno da tako uradi. Samo s koje strane je plaćen Drine ili Save ili je ovdje negdje, Allah zna najbolje, otkriće vrijeme će pokazati sudnji dan u nemoj ruku. Ali to nije ludo. I onda nakon toga kada padne na zemlju, kada padne pogođenu, jel tako, stegno, padne ovako i ruke ovako baci na stranu, jel tako. Ruke baci na stranu, onaj kome je sav grudni koš izbušen, jel tako. Ko sito ga izbušio svega i onda padne, jel tako. Tebe pogodi u nogu i ti ovako rukama padneš. Ma ne, nego te nisu poučili, nisu kazali gdje ćete gađati, pa nisu kazali kako ćeš se ponijeti. Tu si profulo. Jer ako je braćo doći pred instituciju bilo koju i uzeti pušku i pucati mudrost, onda smo svi najveći mudraci. To svako može. To kod nas se danas puška može nabaviti lako. U svakoj zemlji po ratnom periodu je tako ima oružja na dohvat ruke uvijek. A i ako nema, samo cimnemo vam gore do naših komšija preko brda, kod njima gore po slastičarnama i apotekama možeš kupiti. Samo uđeš i izabereš sebi kako hoćeš i izviješ na polje. To nije problematično. Ako je to mudrost, to onda svako zna uraditi. I svi smo na najveći mudraci. Kaže, ja želim dobro muslimanima. Fino. Mi upravo trebamo takve ljude koji danas je najmanje ti koji hoće dobro muslimanima. Hoćeš dobro muslimanima? Otvorim fabriku. Napravim džamiju. Uradi nekakav hajde. A ako hoćeš dobro meni kao muslimanu, da si dužan da me pitaš, jel tako? Mogu li ja tebi učiniti jedno nekako dobro? Pa ću ja tebi kazati, što se mene tiče, takvo dobro mi ne treba. Pa čovjek može u svoje ime raditi što želi. Svako ima pravo da radi u svoje ime što želi, jer ne možemo nikoga spriječiti. Ali u ime muslimana ne. U svoje ime radi što želiš, bit ćeš procesuiran, ima znači ko će se brinuti o tebi, ali u ime muslimana nikako. I da neko svoj džehl i svoja truhla razmišljanja kači za muslimane i hefta za nekakvu budućnost muslimana ili za njihovu korist, to je znači apsurd. Stoga je, braćo, dužnost da čovjek uči svoju vjeru i da zna kako će se ponijeti prema mravu kada ga vidi. Smiješ li mrava ubiti? Imamo propis u šerijatu. Smiješ li mrava, smiješ pčelu ubiti? Smiješ li žabu ubiti? Smiješ li žabu ubiti? Ne smiješ. Kako ne smiješ žabu ubiti? Zato što bi... Islamski učenjaci kada govore o tome, oni kažu da je žablje meso zabranjeno jesti. Zašto? Kažu zato što je došlo od da je žabu zabranjeno ubiti. Pa dok je zabranjeno ubiti, ne smiješ je šta? Ne možeš kao što jeste živu, tako. Moraš je ubiti prije toga. A ako ne smiješ ubiti, ne smiješ je ni jesti, jel tako? Imaš propise za sve. Pa kako nemaš propis za Benu Adema, onda što smiješ od Benu Adema živ bio? Pa čovjek je dužan da uči braću svoju vjeru i da se vlada po onome što nauči. A nikako da dođeš na sudnji dan da budeš odgovoran pred Allahom za zulum koga si nanio stotinama muslimana. Jer kogod načiniti zulum, imaš pravo na sudnjem danu uzmeš svoj dio od njega. I učini samo najmanji zulum danas muslimanima u jednom mjestu ili u jednom gradu, na sudnjem danu ćeš doći kao muflis, kao bankrota, ništa nećeš imati. Svako će uzeti svoj dio. Allah te barak tala uputi na ono čime je zadovoljan. Da sačuva zablude
i dalaleta koga su upali danas i pojedinci skupili.